Glava 16. A Job odgovori i reče: Slušao sam mnogo takih stvari. Svi ste dosadni tješioci. Hoće li biti kraj praznim riječima? Ili šta te tjera da tako odgovaraš? I ja bih mogao govoriti kao vi da ste na mom mjestu, gomilati na vas riječi i mahati glavom na vas. Mogao bih vas hrabriti ustima svojim i micanje usana mojih olakšalo bi vaš bol. Ako govorim, neće odlahnuti bol moj. Ako li prestanem, hoće li otići od mene? A sada me je umorio. Opustošio si sav zbor moj. Navukao si na me mrštine za svjedočanstvo. I moja mrša podiže se na me i svjedoči mi u oči. Gnjev njegov rastrže me, nenavidi me, škrguće zubima na me. Postavši mi neprijatelj, sjeva očima svojima na me. Razvaljuje na me usta svoja, sramotno me biju po obrazima, skupljaju se na me. Predao me Bog nepravedniku i u ruke bezbožnicima bacio me. Bijah miran i zatr me, i uhvatiše me za vrat, smrska me i metnu me sebi za biljegu. Opkoliše me njegovi strijelci, cijepa mi bubrege nemilice, prosipa na zemlju žuč moju. Zadaje mi rane na rane i udara na me kao junak. Sašio sam kostrijet po koži svojoj i uvaljao sam u prah slavu svoju. Lice je moje potpulo od plača, na vjeđama je mojim smrtni sjen. Premda nema nepravde u rukama mojim i molitva je moja čista. Zemljo, ne krij krvi što sam prolio i neka nema mjesta vikanju mojemu. I sada, eto, na nebu je svjedok moj, svjedok je moj na visini. Prijatelji se moji podruguju sa mnom. Oko moje roni suze Bogu. Oda bi se čovjek mogao pravdati s Bogom kao sin čovječi s prijateljem svojim. Jer godine izbrojene navršuju se i polazim putem odakle se neću vratiti.